Dobar dan, djeco, roditelji, cijenjeni gosti. Evo, meni je pripala čast i zadovoljstvo da vas sve mogu pozdraviti u ime ministrice obrazovanja, znanosti, kulture i sporta Županije Zapadno-Hercegovačke, u ime svih djelatnika Ministarstva obrazovanja i naravno u svoje osobno ime. Također se moram zahvaliti Zori što mi je danas pružila priliku da u prvom redu poželim našim natjecateljima, a i svima nama, da današnje druženje iskoristimo za upoznavanje novih prijatelja. Jer kako kaže narodna poslovica, nije bogat čovjek koji ima kuće, stanove, vile, novac, nego je bogat čovjek onaj koji ima prijatelje. Thank you.